tebi povjeravam svoju obitelj i sve obitelji naše župe, nadbiskupije, domovine i cijeloga svijeta. Oslobodi nas sebičnosti i daruj snagu svoga duha, da spoznamo i promičemo svetost braka i obitelji. Učini da i danas ja i tvoja ljubav, koju si stvorio na svoju sliku i priliku, te posvetio vezom Krista i crkve. Blagoslovi zajedništvo supruga i daj milost da velikodušno prihvaćaju dar života. Vjerni svome svetom pozivu, neka te slave i u dobru i u zlu. Prosvjetljuj djecu i mlade, ispuni im srca životnom radošću i snagom istinske ljubavi. Sve nas blagoslivaj zajedništom u svetoj crkvi, te se u svakoj našoj obitelji, toj pravoj kućnoj crkvi, žive i navještaju divna djela spasenja po Kristu, Gospodinu našemu.